Danima Zoran Milanović ne popušta Bosnu i Hercegovinu. Vrijeđa sve redom, od žrtava genocida do političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini. Nije ostao dužan ni političkim direktorima PIK-a. Njih je nazvao fićfirićima. Optužio da su nagovorili Dragana Čovića da glasa protiv Inskovog zakona i na sve to najavio posjetu Bosni i Hercegovini. Službeno Sarajevo će i ovaj put izbjeći, jer to su valjda po njegovim kriterijima dobrosusjedski odnosi. Niti je dobar susjed, niti govornik, niti političar. Svaki njegov potez ostavlja za sobom smrdljivi trag, kojem ni sapun, ni parfem ne mogu više pomoći. To je čovjek koji je prvo iz lijeve opcije skrenuo u desno, a sada je samo skrenuo. A kada pođe u travnik, bilo bi lijepo da skrene u jedno selo. Usput mu je, Ahmići se zovu. Poslije dvodnevne sjednice, Upravni odbor PIK-a je donio zaključke koje je Kristijan Schmidt prenio predstavnicima šire međunarodne zajednice, a u kojima je fokus, kao i obično, očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Shodno tome, u fokusu PIK-a je bila RS, ali ni jednim svojim zaključkom nisu spomenuli konstitutivne narode, što je izazvalo reakciju Zorana Milanovića. Dakle, imate nekakve fićfiriće, političke direktore, objasnit ću vam što to znači. Imam to iskustvo od prije 20 i više godina. Što je politički direktor? To zvuči kao patrijarh, brat bratu ili kardinal. Su donijeli nekakve zaključke u kojima opet, dakle, činjenicu da postoje tri konstitutivna naroda, što bi trebao biti oče naš svake njihove korespondencije, skrivaju, kao što je moj dido govorio, kao dalmatinac ludu kćer u šufitu negdje. Dakle, to skrivaju kao zmija noge. Dakle, to nikako ne smije ući u te zaključke, kao mi to ne vidimo. Dakle, tu su sve lijepe želje, tu su sve ono grandiozne ideje, ali nema ovoga. Dakle, to pokazuje jasnu namjeru opstrukcije. Milanoviću ovih dana ne nedostaje uvreda, a sve su usmjerene prema Bosni i Hercegovini, od vrijeđanja žrtava genocida do političara. A i ovog puta na tapetu se našao Šefik Džaferović. Imamo posla sa ljudima koji lažu, varaju, kradu, koji su se zatvorili u svoju bačvu, koji imaju vrlo mutnu povijest, tu mislim na Džaferovića, šta je radio u ratu, kome je bio hostesa muđahedinima, šta su ti ljudi radili u BiH, to je stari udbaš, odnosno biovac ili kako se već zove. To je član predsjedništva, dakle to je manipulator do manipulatora. Nakon ovakvih izjava bez trunke obraza, Milanović je najavio dolazak u neslužbenu posjetu Bosni i Hercegovini, iako ovdje nije dobrodošao jer ni Hrvati iz Bosne i Hercegovine nisu za njega glasali. Nikome nije jasno šta će on u državi koju svakodnevno ponižava. Andrej Plenković u posjeti Ukrajini na pitanje novinara da li ovakve izjave Milanovića štete Hrvatskoj, bio je kratak i jasan. Štete, naravno da štete, rekao je Plenković. Plenković je najavio posjet u Bosni i Hercegovini 13. decembra, ali za razliku od Milanovića, Plenković dolazi u službenu posjetu. Nameće se pitanje zašto građani, ali i političari očekuju da, između ostalog, Evropska unija riješi probleme u Bosni i Hercegovini, ako ne mogu da obuzdaju ni Hrvatsku, koja je odavno pod njihovom šapom.